Ovo je malo noćno svjetlo koje prikazuje vrijeme i unutarnju temperaturu. Dizajniran s magnetskom strukturom. Može se koristiti u spavaćoj sobi, kupaonici, kuhinji. Dodirnite svjetlo za prigušivanje bez koraka da biste promijenili boju svjetla. Pritisnite i držite dugotrajno svjetlo za podešavanje svjetline kako biste difuzno svjetlo ne zasljepljuje oči. Koristite s povjerenjem u mraku. Može se koristiti i kao baterijska svjetiljka. Prihvaćamo OEM.